Privet. Mene zvati Denis Šeler, gromadjanin Horvatije, dobrovoljac, že, že četiri roke u skladi Polka Azov. Razom z svojim ukrajinskim pobratimima, ta pobratimama dobrovoljcima iz inših krajina, mi hoćemo zdati pitrnku Gravcima Horvatije, Zbirne Hrvati, Hrvati osobito grafcima Domagoj Vida i ognjen Vukojević, što je pisalo velike peremoge, ih dvoh ne zabuvili na krajinu kotra zaraz nahodi sa u velikih problemima pit rusijskom agresijom. Oni ne zabuli na svoje druze i na krajinu kotra ima dala duže dobre umove Klopci, Hlopci, trimajte se mi z vami i prigošajamo vas u goste do nas. Slava Ukrajini za dom spremni. Dobar dan, mene zovu Denis Šeler, Hrvat, dobrovoljac u pukovniji Azov zajedno sa svojim ukrajinskim pobratimima, suborcima i suborcima koji su ovdje dobrovoljci iz drugih zemalja. Hoćemo dati podršku Hrvatskoj reprezentaciji na velikom uspjehom, osobito Domagoju Vidi i Ogninu Vokojeviću koji u velikoj pobjedi nisu zaboravili na zemlju koja je sad u problemima o kakvima je Hrvatska bila 1991. i koji su se sjetili. Dečki, mi vas i dalje podržavamo. Pozivam se Hrvate da nastave i dalje podržavati Ukrajinu. Kada je nama bilo teško, ni mi nismo bili sami. Slava Ukrajini, za dom spremni.